which is the key message from this place, exactly for the everybody who can deny the genocide. Ujedinjene nacije u Bosni i Hercegovini su stava da je prije svega važno prepoznati patnje svih žrtava i preživjelih. Ovo je dan za njih, za žrtve, za preživjele. Vrlo je dakle važno prepoznati sve ono je užase kroz koje su prošle, a isto tako prepoznati da su međunarodni sudovi najviše instance, dakle bez ikakve sumnje utvrdili da se na ovim prostorima desio genocid. Važno je iskazati poštovanje, uvažavanje, da svi podijelimo sa preživjelima njihovu bol.